Srdačan pozdrav još jednom iz sport centra u Međugorju. Mi smo društvo pomoćnika trenera Sergeja Kirovića, Nenada Gagre. Evo, ovo je početak četvrtog tjedna priprema u Međugorju, kako igrači do sada podnose napore. Pa prije svega pozdrav svima. Kako ste rekli, ovo je četvrti tjedan, igrači do sada dobro podnose napore, ima malo težavajuća okolnost po pitanju terena koje svo vrijeme nas prati i kiša, ali ne utječe ništa na motiv i rad na samom treningu. Ima tu dosta novih mladih igrača kojima je možda ovo prvi put, činjenica se suočavaju sa dva treninga u jednom danu. Pa da, može biti i da im je po prvi put, ali na njihovom pristupu se to neseti. Zaista, kažem, to nam je jedna svijeta točka, to ti mladi momci i daju svoje maksimum na svakom treningu. Moramo se osvrnuti na prvi dio sezone, 6. mjesto za Zrinski, to je daleko ispod ambicija Plemića. Kako to popraviti u nastavku? Pa jeste, mi smo navikli da smo u samom vrhu, evo protekli 5-6 godina, 3 vezana naslova i normalno da ovo nisu rezultati koji nas zadovoljavaju. Ovaj rad i ovaj pristup, ako prenesemo narednu polusezonu, mislim da ćemo se nadati boljim rezultatima. U ovim razgovorima obično govorimo nešto o igračkoj, trenerskoj karijeri. Do sada, kada je u pitanju vaša trenerska karijera, treba reći da ste 2 puta sa juniorima Zrinskog bili prvaci Bosne i Hercegovine. Pa jeste, bili smo 2 puta prvaci, jedno četvrti, 3 puta drugi, imali smo 2 finala kupa, to mi je ostao žal da nismo uspjeli osvojiti barem jedan taj kup i mogu to rezimirati kao jedni uspješni rad. Igračka karijera, CIM, zatim odlazak u Široki, Saturn, Rusija, Zrinski. Pa jeste, tako je išlo nekim slijedom, CIM, pa sam bio u Zrinskom, iz Zrinskog sam šao Široki, nakon čega sam završio u Saturnu, pa se ponovo vratio u Široki i igračku karijeru završio u Zrinsku. Rođeni ste 75. imali ste nekih 16-17 godina kada je bio rat u Bosni i Hercegovini, u Mostaru. Koliko je možda to utjecalo na vašu igračku karijeru? Pa dobro, ja sam tek posle rata ozbiljnije i počeo baviti samim nogometom, tako da ne mislim da je nešto posebno utjecalo. Možda je čak ubrzalo moje to neko nogometno sazrijevanje. Kada je u pitanju nastavak sezona, velike su ambicije Zrinskog, to je uvijek borba za najviši plasman, borba za evropske pozicije. Kako to ostvariti i ostvariti sve želje navijača Zrinskog? Pa ništa, mislim, kao i naš kolega Husrev Semić, kao što kaže, imamo još 42 do boda do kraja prvenstva i zašto se ne nadati do posljednjeg časa, znači, sad sam rekao, radimo da budemo prvi, radimo da osvojimo nešto i mi ćemo ići kao tom je cilju, a vi ćemo na kraju šta će od toga biti. Mislim da možemo obećati svima da ćemo davati svoj maksimum i da će, ako to navijač prepoznat, će to njih uveseljavati i to je ono što oni očekuju od nas. Na početku nastavka sezone je ekipa Krupe na domaćem Travnjaku, zatim gostovanje kod Sarajeva na Koršavu i utakmica domaća sa ekipom Tuzla Citya. Koliko će rezultat tih utakmica odrediti nastavak sezone? Pa svakako da će odrediti. Krupa, ambicije, opstanak u Premier ligi, sigurno nezgodna ekipa, ali evo, mi svaku utakmicu, kao što sam rekao, idemo na pobjedu, moramo ići na pobjedu i tako da nas ne može ništa zadovoljiti osim pobjede u toj utakmici, tako i protiv Sarajeva i Tuzla Citya. Zašto to kriti? Treneru, hvala vam na razgovor za Zrinski TV, puno uspjeha u nastavku sezone. Hvala vama.